Motofighters borbe trenutno su najpopularniji natjecateljski događaj. Nova generacija Motofightera posjeduje veliku brzinu i veliku snagu. Osim toga, opremljeni su s vrkovima s dvostrukim sustavom vrkova. Novi Motofighteri akumuliraju snagu, lansiraju, okreću se i bore na posve novoj razini. Postati Motofighter prvak san je mnogih tinejdžera. Danny i Leon zakoračit će u nevjerojatan i uzbudljiv svijet Motofightera. Pridruži im se i ti. Žestoka borba protiv sprint pionira. Sutra se borim protiv Lukasa. Koju ću taktiku koristiti? O tome ćeš razmišljati kad dođe vrijeme za to. Idem jesti. O, jesi li dobro? Dugo se nismo uvidjeli. Ti si mi podvalio. Možda... Šbrkavče mali, pokazat ću ja tebi. Danny, smiri se. To ćeš mu pokazati. Mama! Pokazati mu koliko nam je nedostajao. O, doista? U redu. Danas moram raditi duže. Vi čuvate Žana. Idemo se igrati. Uzeo si Shining Galaxy! Odmah bi ga vrati! Priprema, kreni! Ne! Tako se ne igra Motofighterom! Vrati mi Shining Galaxy! Neću, ako mi ne pokažeš kako se igra. Naučiti te igrati? Nipošto! Ako me ne naučiš igrati, neću ti ga vratiti. Još mi i prijetiš? Danny me gnjavi. Danny, ne plaši ga. Ne plači, Žani, ja ću te naučiti. Hoćeš? Leon, ti si najbolji bratić. Znao sam da si samo pretvara da plače. Žan, ovo ti je borba zvrkova i moraš ispucati zvrk. Razumijem. Shining Galaxy, hajde! Žan, moraš jače povući uže. Pokušaj ponovno. Oprezno! Nemoj oštetiti Shining Galaxy! U redu, znam. Ispucavanje. To boli. Rekao sam ti da nisi za to. Moraš ga držati mirno. Podigni ruke. Koliko dugo ga moram držati? Jako sam umoran. Žan, moraš dobro uvježbavati ispucavanje jer tako kontroliraš zvrk. Moraš biti uporan. Da! Vježbaš tek minutu i već si se umorio? Sladoled, želim sladoled! Žan! Bok, molim 10 sladoleda. 10? Možeš li toliko pojesti? Da, imam 2 bratića. Jako pažljivo od tebe, mali. Evo, izvolite. Jako je ukusan. Vidimo se! Djeco, niste mi dali novac. Što je to novac? Da. Stanite, onda mi netko od vas mora platiti. Tako pun. Moj džeparac! Ako si pojeo, nastavimo vježbati ispucavanje. Ne, dosadilo mi je to. Sad ćemo se igrati. Plakao si jer si navodno želio da te naučimo, a sad ti je već dosadilo, jel tako?
Pa, ako ne vježbaš, nećemo se boriti. Moram se pripremiti za sutrašnje natjecanje. Deni, vježbajmo. Natjecanje? Ideš na natjecanje, idem ja. Što ćeš raditi na Moto Fighter natjecanju? Nisi li rekao da je dosadno? Nije me briga, idem. Wow. Miči se, mali. Lukas, zašto plašiš našeg malog bratića? O, pametnjakovići. Skoro vas nisam vidio. Ti! Deni, nije vrijedan toga. Če, Dobrodošli na Moto Fighters natjecanje. Dragi gledatelji, danas se Leon i Cracking Nebula bore protiv Lukasa i Sprint Pioneera. Priprema počinje! 1 minuta i pobijedit ću te. Vidjet ćemo ko će pobjediti. Sprint Pioneer, munjevito ubrzanje. Pioneer 1, ispucavanje. Cracking Nebula, brzo punjenje. Nebula 1, ispucavanje. Leon je ispucao brzi zvrk za napad, Nebula 1. I Lukasov Pioneer 1 je zvrk za brze napade. Odmah nasrću jedan na drugog. Wow, predivno. Osjećaš li čar Moto Fighters borbi? Oho, Nebula 1 i Pioneer 1 su podjednako snažni. Tko će biti bolji? Cracking Nebula, brza akumulacija energije. Sprint Pioneer, punjenje. Nebula Pioneer 2, 1, napad. Oba natjecatelja ispucavaju i drugi zvrk kao pojačanje. Borba će biti još žešća. Cracking Nebula, Roar Assault. Cracking Nebula je u snažnoj formaciji za napad i juri prema Sprint Pioneeru. Pioneer je odletio. Ha, to sam i želio. Sprint Pioneer, iskoristi taj udarac za protunapad. Nevjerojatno! Sprint Pioneer je iskoristio protivnički udarac i formirao snažan protunapad. Lukasovi zvrkovi su snažniji nego prije. Hajde, bratiću Leone. Prava predstava tek slijedi. Cracking Nebula, bježi. Prekasno. Cracking Nebula. Kombinirana formacija. Ebon Crosscut. O ne! Takvim neprestanim udarcima Sprint Pioneer zaustavlja Cracking Nebulu. Leon, uzvrati! Brate, ako ne uzvratiš, Cracking Nebula će izgubiti. Uzvrati! Zašutite. Sad moramo biti smireni i čekati priliku. Sprint Pioneer, nemoj mu dopustiti. Zaustavi ga. Cracking Nebula, prebaci se iz napada u obranu. Leon okreće Cracking Nebulu uz zvrkove za dugotrajnu borbu i dva zvrka zajedno formiraju obranu. Ebon Crosscut. Cracking Nebula je potpuno nemoćan. Može li Leon ovo preokrenuti? Cracking Nebula, izdrži! Sprint Pioneer je pri kraju snaga. Izgleda da je moja obrambena taktika uspjela. Vrijeme za napad. Cracking Nebula, iz obrane u napad. Kombinirana formacija. Odlučimo pobjednika. Sprint Pioneer, kombinirana formacija. Ebon Crosscut. White Tiger Blitz.
Divno! Bravo! Cracking Nebula je uspješno uzvratio napad. Leon pobjeđuje. Bravo, Leon! Je! Odlučio sam da i ja želim biti odličan motofajter borac poput bratića Leona. Zapravo sam ja bolji od njega. Idemo se boriti! Žan, opet si mi uzeo Shining Galaxy. Odmah mi ga vrati! Stani! U sljedećoj epizodi braća Danny i Leon sudjelovat će u vrlo zabavnoj novoj igri. Svoje motofajtere koristit će na posve novi način. O kakvoj igri riječ, a? Nije li to Andre? Pokazalo se da i on sudjeluje na tom natjecanju. On je naći protivnik na regionalnom motofajters natjecanju. Mogu li ga braća ikako osvojiti? Kako će proći susret njih trojice? Saznajte u sljedećoj epizodi Motofajter utrka. Ostanite uz nas.